Ох, вы смотрели. Угу. Так. Trakte ne možeš da izabereš da prođeš do Rupnje, ne držiš. A međudržavni put. Ja ti državi povezujem. Ako Pljevlja odradi svoj dio, je to će odrati vjerovatno. Ako Goraš do ovaj probije tunel, tamo vode cene koje je ovdje kod nas na kalnici. Ja vidiš ti. Sa sto udarne rupe nije to malo. Ovo je sve kao preslačeno prošli. Samo onako rijedan. A Bog zna što se piše. Što se popravlja gledati. Bolje neki makadam, onaj, nisu bar ove oštre tvrde ruke, znaš, ono gdje je zimlje. Ovdje guma ide. Bilo kakva brzina, velo oštre. Znaš kako starije put i onda je baca se pomalo i sve ovo i onda ide teža kamion i godinama nije to napravljeno. Nešto je bude 100 godina, ja se ne popravljam. Mora se održavati. Viš kako ovdje to nije. Što ovdje ima pozdje. Ovo se mora da se radi, ne ovdje. Ovdje ima pozdje, ovdje gore se odronilo bilo je. Pa su popravljali, ali opriti to. Viš to što vidiš u uvali ove kako... Baš je što. Kako strada put. Evo ovdje nekad pa su uradili ovo, ali zato ostala ova strana desna ne, ne asfaltira. Evo ovo je pukla voda. Iz asfalta izlazi. Ima dosta mjesta, je onaj vodovod. Teče, šup. Baš je što. Ovo poljski put, gotovo, šumski. Mi nemamo drugi, jer put, ovo je nama život. Kaže seli narod mora ostaviti. Sve treba manići. Jedna dobra rekonstrukcija. Ovo treba država, ne, entitet. Pa je. Međudržavni put. Kako mi to reguliše? Već ćeš ovdje gore, kada ako Bog da dođemo gore, moraš lagano, lagano, jer nemaš i zabrat nigdje. Što sve ide ispod ovog puta. Gledaj ovdje smije. Evo biti. Zaladak neće trudno do maja. Vitoš gore iz Marković kolak. Dvije trake da obiđeš ovu. A nije. Da nam će polako do krivinu onu raskrsnicu za zaborak ne prođeš jer može katastrofa. Uvijek.
što se ono stuoče. Ne može, evo ovdje gore, isto sam polako, onaj, laganije da ne bude. Baš je otišao. Ovdje polako, ovdje baš je ono. Ja neki dan čitam, ali kad čitaš i ova nikad ga ne počitam. Koji put je da se radi? Evo ovdje voda tiče iz asfalta, vidiš. Ne znam dobro. Ovdje je dobro propalo. Ovdje je baš otišao. Evo ovdje gore isto. Teče voda, znaš je onda to pod kopa. Ovdje to sad. Na kraju će kad bude sušna godina grad ostati bez vode. Ko dobija skratinski vijek? Tačno tako. I mora se to rekonstruju sad ili baš će biti pazio od kamenu. Ja više tu u tom je put. Ništa nije bolje od makadama. Ali nisu neki pare. Ovo nisu. Smiješne pare. To su samo da se malo uprosio. Gledaj ovdje snim. To je 2-3 km autoputa. A. Ovdje ove hrpene, neće okopiti put. To čuće stane. Jesi ovdje kolima prošao, ako s mene je vozio možda s ovim podružnici? Pa... Nisi ne ljuplja da ješao. Ne vjerujem se više, nisam. A ono, koli ti ješao ste pješke, jel tako? Pješke, ja. Nisam, dvije godine neće sačan. Dao sam još koga bacio slučajno, ne vjerujem. Neke pare samo neko da odvoji, nego ovu da slaba je frekvencija saobraćaja, znaš, onda... Samo dobra volja. Samo da se ovo malo presvuče, ne traži tu narod autoput, samo ove dvije trake da se malo poprave, da se... Jer ovo stvarno za koju godinu neće biti prohodno. Ono je dole što je dobro. Ovo dole je, ono dole je urgentno jer je sravo. Cijelo ono je DGS. Ovdje imaš dobru vodu ako nekad piješ. Ovdje? Ja bi imam prazni flašak s vratim. Možda da naspijem. Dobro si. Ja imam prazni flašak. Kako što ovo dođe? Iz Dangubin sa njih. A pametna je životinja da ima što pa. On ne odvoja sam. Iz početka ništa na njemu što davao, ni sa ovom prišla. Šta će, hoće i oni društvo, oni su, znaš, društveni kad ovako, znaš, ako onda osjeti ko je dobar čovjek, ko je dobra osoba. Je. Životinja, znam, bolje nego ljudi. Instinkt. Dobar je. Evo da čovjek se veže za životinje, ali veže džaba. Pa veže se, pa ja odgore na selu, jer ja imam mačka. Više sam s njim, nego sam narodom. Moj druže, ovdje kad pređeš most, ti polako se okrije. Mislim, gori je crno još. Neću, idem ovdje, ovdje mi kreće prečicom, mi znam ćem gore. Na isto mjesto dođem. Gdje se okrenu ovdje? Evo ovdje gdje tebi ne. Možda dođeš dole, ovo. Klikam 50.